Govore da nas je previše. Upravljaju epidemijama, ratovima, glađu, da se smanji brojnost stanovništva zemlje. Zašto za elitu nije koristan rast broja ljudskog stanovništva? Što se događa svaki put kada se značajno poveća stanovništvo planeta? Kakve koristi dobivamo kada nas je mnogo? Pogledajmo kako je povezano povećanje brojnosti stanovništva Zemlje s pojavom novih tehnologija. Sa svakom novom milijardom događa se tehnološki razvoj. Javlja se masa znanstvenih otkrića. Pritom je uočljiva određena zakonitost. Što smo bliže našem vremenu, idemo dublje u svojim spoznajama kako u mikro, tako i u makrosvijetu. Prije 1000 godina nas je bilo 275 milijuna. Polje promatranja čovjeka bilo je ograničeno mogućnostima njegovih osjetila. Krajem 16. stoljeća, kada se broj stanovnika na Zemlji povećao na pola milijarde, izumljen je mikroskop, zatim teleskop, te se polje našeg promatranja i znanja počelo širiti. Od sredine 18. stoljeća broj stanovnika počeo je naglo rasti. Događa se prva industrijska revolucija, masovni prijelaz s ručnog rada na strojni, prijelaz s agrarnog gospodarstva na industrijsku proizvodnju, izum parnog stroja, parne lokomotive, gradnja željeznica, mostova, kanala i hidrotehničkih građevina. Prvi led balonom. Krajem 19. stoljeća ima nas već 1,5 milijarde. U to vrijeme događa se druga industrijska revolucija. Javljaju se nove industrije, elektroprivreda, kemijska, naftna i petrokemijska industrija, te automobilska industrija. Izumljeni su fonograf i mikrofon, žarulja sa žarnom niti, telefon, telegraf, radio, motor s unutarnjim izgaranjem, a dogodio se i prvi let avionom. Godine 1891. Nikola Tesla započeo je praktičan rad na dobivanju slobodne energije iz etera i konstruirao rezonantni transformator, Teslin transformator. 1900. je godina rođenja kvantne fizike i znanost se počinje intenzivno sputavati. Zašto? Prvo, daljnji razvoj eteričnih tehnologija neizbježno bi doveo do toga da bi besplatna energija postala javno dostupna. Drugo, priznanje prisutnosti etera dovelo bi do razumijevanja složenije strukture svijeta, višedimenzionalnosti svemira i njegova umjetnog porijekla. A to bi onda bio znanstveni dokaz postojanja duhovnog svijeta. Takvi izgledi za razvoj bili su u suprotnosti s planovima elite. Kako onda zaraditi i kako držati ljude pod kontrolom? Stoga je tema etera zabranjena. Bilo je plaćenih znanstvenika koji namjerno nisu uvodili otkrića i znanost je izgubila mogućnost daljnjeg kvalitativnog razvoja. 1927. godina ima nas 2 milijarde. 30. godina pojavljuju se nuklearna medicina, radioteleskop, elektronski mikroskop i televizija, zračni mlazni motor, u 40. atomska bomba, prvo računalo, mikrovalna pećnica, tranzistor, optičko vlakno, tvrdi disk. Godine 1957. lansiran je prvi umjetni zemljin satelit. 1960. ima nas 3 milijarde. Godine 1961. čovjek je prvi put poletio u svemir. U ovoj fazi izumljeni su komunikacijski sateliti, optički disk, orbitalni teleskop, zaslon osjetljiv na dodir i mobilni telefon. Zakoni fizike nastavljaju djelovati unatoč svim naporima svjetske elite da uspori razvoj znanosti. Ali mnoge projekte se ne žuri dati ljudima. Zamislite, mikroprocesor je izumljen davne 1971. godine, ekran osjetljiv na dodir 1972. godine, prvi mobitel 1979. godine. 1974. ima nas 4 milijarde. Nakon toga pojavljuju se GPS navigacija, osobno računalo, laserski player, prijenosno računalo, umjetno srce, flash disk i internet. Informacijska sfera i komunikacijske tehnologije aktivno se razvijaju, zahvaljujući kojima se ljudima može manipulirati.
intenzivno se razvijaju i tehnologije usmjerene na povećanje potrošnje. U proteklih 50 godina broj stanovnika Zemlje se udvostručio. Sada nas ima 8 milijardi 25 milijuna ljudi. Imamo nanotehnologiju, 3D tiskane organe, zračni zaslon i samozacjeljujuće premaze. Roboti kirurzi izvode uspješne operacije. Dana 11. listopada 2022. godine umjetna inteligencija govori u Domu Lordova u Ujedinjenom Kraljevstvu. U isto vrijeme cijelo čovječanstvo prolazi kroz niz ozbiljnih kriza, ekonomsku, političku, socijalnu, ekološku i klimatsku. Ideolozi transhumanizma nude svoj, kako smatraju, jedini način rješavanja ovih problema. Radikalno smanjenje broja stanovnika Zemlje na 500 milijuna. To se ne radi radi rješavanja kriznih pitanja. Ona se sada mogu učinkovito riješiti. Samo što će u ovom slučaju eliti biti lakše upravljati nama. Ali želimo li mi to? Jesu li nas pitali? Jeste li spremni potpasti pod to smanjenje kako bi netko došao do neograničene vlasti? Danas smo pod prijetnjom potpunog uništenja zbog klimatskih katastrofa. U cijeloj povijesti Zemlje nikada nismo bili tako blizu zatvaranja projekta čovječanstva. Danas nam je potreban drugačiji format društva i objedinjavanje cjelokupnog znanstvenog potencijala čovječanstva. Zahvaljujući suvremenim komunikacijskim tehnologijama možemo jednostavno komunicirati jedni s drugima, razmjenjivati iskustva i ideje i tu priliku trebamo iskoristiti. Platforma za objedinjavanje svih znanstvenih potencijala već postoji, ali se u potpunosti može ostvariti samo u kreativnom društvu. Doista, u sadašnjem potrošačkom formatu najbolji umovi ostaju u tajnim laboratorijima i rade za vojnu industriju. Izmišljaju sredstva kako bi nas brže i učinkovitije ubili, umjesto da razmišljaju o tome kako spasiti i produžiti život. Do sata X ostaje sve manje vremena, ali još uvijek imamo veliku šansu da se ujedinimo i izgradimo kreativno društvo. U ovom slučaju, pred nama će se otvoriti ogromne perspektive i novi horizonti znanja. Ne samo da možemo našu Zemlju pretvoriti u plodni vrt, već i početi istraživati druge planete. U ovom slučaju, ni 50 milijardi ljudi neće biti dovoljno.